ljudi kažu, umjetna inteligencija je opasnost. Pa bila je umjetna inteligencija i prije umjetne inteligencije. Trebaš se zapitati što je umjetna inteligencija. Ona sigurno nije inteligencija. To su sve zavaravajući pojmovi. Ona je sustav algoritama i procedura. Što je još sustav algoritama i procedura? Demokracija, pravni sustav. Ali nije pravni sustav samo da nekog odvedeš u zatvor. Pravni sustav su ti države. Recimo sve države u kojima mi danas kao živimo, kad pogledamo onaj globus, mi znamo Kina, Amerika, sve znamo gdje je, ali to nije prava slika stvarnosti. Prava slika je gdje je planina, gdje je rijeka i tako dalje. Znači ti i ja smo se dogovorili da smo mi sada u Srbiji, sutra ćemo biti u Hrvatskoj. Nismo se mi ni dogovorili, imaš ovakav sustav ugovora. Potpisanih nekakvih ugovora među nekime, ne znaš, ti se rodio, rekli su to je društveni ugovor, rekao. Čim si se rodio, ti si ga potpisao. Ja nisam osobno, ali tako kažu. I sad taj snop ugovora i procedura je u stvari država. Država je, tu je granica i kad napraviš ovo, dovori se ovo, znači ništa drugo nije nego umjetna inteligencija. Taj sustav mi zovemo civilizacija. Civilizacija je sustav gradova. Gradovi su i danas konačno oruđe transkomunizma. Vidiš da sve ove zelene strančice, ove transkomunističke stranice, Podemos, Dobijamos, pametno, možemo, hitro, jako, veselo. Znaš, prije su stranke imali u sebi pridjev imenicu. Socijaldemokratska kakva partija što? Ili Hrvatska demokratska pridjev kakva zajednica što? A sad imamo priloge. Hitro, jako, brzo, ili glagole, hoćemo, možemo, krenimo. Znači, potpuno se jezično čak promijenila politika i u stvari su to sve transkomunističke stranke koje kad god dođu na vlast nude samo dvije stvari. Ukidaju apsolutno svu proizvodnju, ukidaju život među ljudima i digitalni grad. Pametni grad, to ti je to.